Najbolje vrijeme za posaditi voćku bilo je pred 5 godina. Ako niste, nema veze. Drugo najbolje vrijeme je upravo sada. Udruga Biovrt u skladu s prirodom provodi kampanju Povoćkajmo vrtove. Izazivamo vas da do 30.11. posadite barem jednu voćku u vaš vrt, u vaše dvorište ili u veliku teglu na vašem balkonu. Voćke golog korijena možete saditi od prvog jesenskog mraza pa sve do travnja iduće godine. Posaditi voćku uopće nije teško. Idemo pogledati kako se to radi. Sadnice voćaka nisu skupe, možete ih kupiti za nekih 30 kuna u gotovo svakom vrtnom centru i ne morate brinuti ako nemate veliki prostor za voćke, jer postoje i voćke sa slabobujnom podlogom i nove vrste takozvane stubaste voćke koje zauzimaju izuzetno malo prostora. Što prije posadite voćku, to ćete prije uživati u njenim plodovima, ali ne samo vi. To je jedna dugoročna investicija u kojoj će uživati osim vas i vaša djeca, ali i vaši unuci. Potaknite svoje prijatelje, susjede i poznanike da naprave isto. Napravimo jednu pravu voćkastu revoluciju. Fotografiju vaše upravo posađene voćke postavite na zid naše Facebook stranice Biovrt u skladu s prirodom. 15 fotografija slučajnim odabirom nagradit ćemo paketićem sjemena iz Biovrta. Cvijeće koje privlači pčele, a koje možete zasijati ispod voćaka. Bez pčela nema ni voća, stoga su nam one u vrtu itekako dobro došle. Vratimo voćke ljudima i vratimo ljude voćkama. Povoćkajmo vrtove, lopatu u ruke i krenimo!